Na mjestu nekadašnjeg magazina u svježe iskopanu zemlju postavljen je kamen temeljac za novu ambulantu u Tojušićima. Ova poljana će tako od naredne godine biti veliko gradilište na kojem će izniknuti ambulanta projektovana po savjetima struke i menadžmenta Kalesijskog doma zdravlja. Ovo neće biti samo ambulanta porodične medicine, znači nego će tu biti i prostorije za specijalističko konsultativnu zdravstvenu zaštitu, bit će prostorija za zubozdravstvenu zaštitu, pedijatrijsku zdravstvenu zaštitu i za laboratorijsku dijagnostiku. Novi objekat će rasteretiti dom zdravlja jer ambulanta u Tojušićima od postojećih 15 koristi 6 timova porodične medicine. Za sada je obezbijeđeno 250.000 konvertibilnih maraka, a u budžetu za narednu godinu planiraju se dodatna sredstva. Kad završimo projekat, onda ćemo raspisati javni poziv, javit će se izvođači. Mislim da u ovoj građevinskoj sezoni nećemo moći, ali s proljeća, ako voda, odmah ćemo krenuti sa izgradnjom, a za to vrijeme ćemo već na računu imati dosta više para. Prvo što će se riješiti putna infrastruktura u samom centru Tojušića, što nam otvara mogućnost u donjem dijelu, evo sad kad pogledate dole donjem dijelu, ispod ambulante gdje će biti, ima jedan prostor ogroman koji je planiran da se uredi. Izgradnja ambulante bi trebala početi u proljeće naredne godine.